Ja sam Gordana Vnuk, osnivačica umjetnička ravnateljica Festivala Novog kazališta Eurokaza koji se održava u Zagrebu od 1987. do 2013. kada se transformira u produkcijsku kuću koja postoji još i danas. U svim festivalskim izdanjima mi smo gotovo svake godine predstavili neku francusku grupu ili nekog francuskog redatelja i tu smo uvijek jako dobro surađivali sa Francuskim institutom. Znači, doveli smo sa ranim radovima neke redatelje koji su danas nezaobilazne imena francuskog kazališta. Tu je bio novi cirkus po prvi puta u Hrvatskoj, zatim veliki spektakli na otvorenom. U svakom slučaju jedan raznovrsan, bogati, inovativan program francuskih umjetnika. Jedan od najupečatljivijih projekata koje smo radile bila je koprodukcija sa Francuskim institutom koja danas ima kultni status, možemo reći, Budi se lijepa. Tadašnji direktor instituta Jacques Defer predložio nam je francuskog redatelja Jean-Michel Briera koji je onda postavio predstavu sa hrvatskim glumcima u francuskom paviljonu koji je tada još uvijek bio jako derutan, još nije bio obnovljen. I koji se zapravo radio u ratnim godinama, znači 93. 94. i često pod uzbunama, ali uspjeli smo stvar dotjerati do kraja, to je bilo jedan zbilja velika predstava. Eurokaz i dalje djeluje kao produkcijska kuća, tako da svake godine radimo vrlo ambiciozne projekte i sljedeće godine pripremamo projekt opet na neki način povezan sa francuskom kulturom i očekujemo opet jednu plodnu suradnju s Francuskim institutom. Naime, na temelju romana Joris Kala Izmana, koji se zove Arebur, u našem prijevodu naopako, hrvatski glumci i hrvatski redatelj postavit će jedan veliki projekt koji će trajati 7 dana i 7 noći.